Dobar dan, dobro došli u drugo izdanje emisije Laganini čuda čini. Za vas danas pripremamo banana split. Naravno, umutit ćemo prvo šlag. 150 ml hladnog mlijeka i vrećica šlag pjene. Kao što vidite, pjena već dobija tu finu masu. Nije potrebno jako dugo vremena. Par minuta je dovoljno. To je bilo to. Sada ćemo napraviti sladoled za naš split banana. Postupak je vrlo jednostavan. Stresemo prašak, dodamo mlijeko, sve to umutimo. Naša smjesa je gotova. Stavit ćemo u zamrzivač od 2 do 4 sata. Naravno, prije stavljanja u zamrzivač preručimo i staklene izdjele u plastičnu i dobili smo jedan vrhunski sladoled. Sad ćemo dvije banane. Banan ćemo rasjeći uzduž, staviti u zdjelu. Tako ćemo raditi sa drugom bananom. Uz banana split je preporučljivo uvijek poslužiti 2 do 3 vrste sladoleda. Za ovaj put mi smo se odlučili dobitnu kombinaciju vaniliju. I čokoladu, naravno. Sve ćemo to lijepo ukrasti sa šlag pjenom, koju ćemo staviti u dresir kesu. Test. Thank you.
kraju ćemo to sve fino začiniti brendanom čokoladom. I naravno malo čokoladnih mrvica. Pošto imamo ovdje finog voća, uvijek možemo iskoristiti. Voće za dodatnu dekoraciju. Malo grožđe. Uzijet ćemo malo mandarine. Da naša banana izgleda živo. Jako bitno je gledati da ima dovoljno boja na tanjiru. Sada ćemo pozvati nekoga od naših gostiju restorana da degustira bananu split i laganini sladoled. Može. Dobar dan, hvala. Da li vi koristite laganini? Pa imala sam par. Probao sam nekog toga. Jeste čuli da laganini čuda čini? Jesam. Izvolite, hvala. Hvala. Jel mogu sve pojesti? Da, možete, naravno. Nisam danas na dijeti, tako da ću moći. Odlično. Zadovoljni ste laganini? Da. Super. Trag gledao se to bilo sve u drugom izdanju Laganini i čudačini. Gledajte nas i budite s nama.